ribnjak. Pepa će s obitelji provesti dan vani. Otići ćemo vidjeti ribnjak u kojem plivaju ribice. Često sam išao tamo dok sam bio dječak. Stigli smo. Gdje je taj ribnjak? Nalazi se usred šume, moramo pješke do tamo. Hoćemo li se izgubiti kao i uvijek? Ne. Sjeti se da sam dolazio ovamo dok sam bio mali. Ali tatice, to je bilo jako davno. U dobrim starim danima. Hvala ti, Pepa. U dobrim starim danima počinjali smo hodati prateći stazu. A, to je ta staza. Jesi li siguran? Tu raste sitno cvijeće. Kakvog se sjećam? Stvari su se možda promijenile, tatice. Ništa se baš toliko ne mijenja. Moramo proći pored malih stabala, da dođemo do velikog stabla. Mislim da su mala stabla narasla. O, da. Sva izgledaju veliko, zar ne? Kako ćemo pronaći to veliko stablo? Obično sam ja taj koji udari u stablo. Mama je pronašla veliko stablo. Pametna mamica. Znao sam da će još biti tu. Idemo ovim putem. Jesmo li sad već stigli blizu ribnjaka? Uskoro smo tu. Ali pomalo sam gladna. Bez brige, tamo ima mali kafe. O, divno. Voljela bi popiti šalicu kave. Možemo li George i ja dobiti sladoled, molim? Naravno, sladoled za sve nas. Kafe bi trebao biti ovdje. Gdje je kafe? Je li iza hrpe truli stabala? Mislim da trula stabla jesu naš kafe. Čini se da danas neće ovdje biti nikakvog sladoleda. Zdravo! Što vam mogu donijeti? Šalicu kave i 3 sladoleda, molim. Izvolite! Hvala vam. Izvrstan je. Sljedeće je ribnjak. Ovim putem. Ne želite ići tim putem. On vodi ravno u grmlje kupina. Aha, to je prečica. Išao sam tuda kao dječak. Ne, ako želite stići do ribnjaka, trebate ići niz taj put. Pa, odabrat ću prečicu. Dobro. Tko želi proći kroz grmlje kupina? Ja! A tko želi ići niz put? Ja. Utrkujmo se, tatice. Stići ću prvi. Bok! Nadam se da je ribnjak još tamo. Da, čini se da se sve promijenilo od ono kako se tata sjeća. To je to. To je ribnjak. George, idemo pogledati ribice. Tata je rekao da su ribe male. Ova je ogromna. Prošlo je dosta vremena od kad je tata bio tu. Ribe su isto narasle. Kao i tatin trbuh. Gdje je tata? Možda se izgubio. Bolje da ga nazovem. Telefon se čuje iz onog grma. Dobar dan, izvolite. To je tata. Zdravo. Zapeo sam. Zdravo, tata. Čekaj, izvući ćemo te. 1, 2, 3, vuci! Tata je postao grm kupina. Ribnjak. Pogledajmo ribice. To je velika riba. Pogledajte, nešto svjetluca. To su novčići. Kad sam bio mali, bacali smo novčiće u ribnjak i zaželjeli želju. Možemo li baciti novčić? Svakako. Ja želim da ribnjak ostane ovdje zauvijek. To sam ja poželio dok sam bio mali. I želja ti se ostvarila, tatice.